Dragi naš Oda, ja ovaj govor nisam spremao. Nekako su mi se pomiješala osjećanja ponosa i tuge. Ponosan sam što sam baš ja odabran. Evo da ti na kraju nešto kažem ispred našeg dragog Želje. A tužan sam, ne znam, nekako odlazite prebrzo. Puno u nizu naših dragih velikana. I evo i ti si jedan od onih koji si kriv, zaslužan, što ja volim Želju. Pratio sam te, odrastao i zavolio i ovaj sport. Svi ovi ljudi koji su ovdje došli, najveći su svjedoci šta si ostavio iza sebe. Neću dužiti, ostavio si nam veliku zadaću. Zadužio si nas da budemo kao ti, da budemo bolji od tebe, a da je sreće bar pola kao što si ti dao ovom ekonomu. U ova teška vremena koja su generalno zadesile čovječanstvo, naš sport, čuvat ćemo vječnu uspomenu na tebe. Čuvat ćemo. Hvala ti za sve što si učinio.